Jeste li ikada osjetili da imate potencijal za više, ali ne znate kako ostvariti svoje ciljeve? Možda vam se čini da uspješni ljudi imaju neku tajnu koju vi ne znate. Dobra vijest je da tajna postoji, ali nije skrivena. Uspjeh dolazi iz ispravnog načina razmišljanja i djelovanja. Knjiga Rođeni za uspjeh Colina Turnera otkriva konkretne korake koje uspješni ljudi koriste kako bi ostvarili svoje ciljeve, prevladali prepreke i živjeli ispunjen život. Ako želite naučiti kako postaviti jasne ciljeve, steći pobjednički mentalitet i pretvoriti snove u stvarnost, onda ste na pravom mjestu. Ne zaboravite lajkati video, podijeliti ga s prijateljima i pretplatiti se na kanal. Svaki tjedan donosimo sažetke najboljih knjiga koje vas mogu inspirirati i pomoći vam da unaprijedite svoj život u manje od 10 minuta. 7 ključeva uspjeha po Colinu Turneru. Preuzmite odgovornost za svoj život. Ljudi često krive druge, sustav, roditelje, ekonomiju, ali uspješni ljudi znaju da su sami odgovorni za svoj uspjeh. Kad preuzmete potpunu kontrolu nad svojim odlukama i akcijama, sve se mijenja. 2. Razvijte jasan cilj i viziju. Bez jasne vizije lutate kao brod bez kompasa. Turner savjetuje da definirate što točno želite postići i zatim stvorite plan kako ćete to ostvariti. 3. Kontrolirajte svoje misli i emocije. Negativne misli vode u negativne rezultate. Ključ uspjeha je naučiti kako prepoznati i eliminirati destruktivne misli, te ih zamijeniti pozitivnim i produktivnim uvjerenjima. 4. Radite na sebi svaki dan. Ne možete očekivati drugačije rezultate ako se ne mijenjate i ne razvijate. Svakodnevno čitanje, edukacija, rad na vještinama i osobnom razvoju su obavezni za svakog tko želi uspjeti. 5. Prestanite odgađati. Prokrastinacija je jedan od najvećih ubojica uspjeha. Uspješni ljudi znaju da ne postoji savršeni trenutak. Najvažnije je započeti odmah i učiti putem. 6. Okružite se pravim ljudima. Kaže se da smo prosjek 5 ljudi s kojima najviše provodimo vrijeme. Ako ste okruženi ljudima koji vas sputavaju, teško ćete napredovati. Pronađite mentore, inspirativne ljude i pozitivno okruženje. 7. Nikada ne odustajte. Svi uspješni ljudi su doživjeli neuspjehe, ali nisu odustali. Turner naglašava da je upornost presudna. Neuspjeh je samo lekcija, a ne razlog za odustajanje. Većina ljudi misli da su uspješni pojedinci jednostavno imali sreće. No Turner objašnjava da uspjeh nije stvar slučajnosti, već rezultat načina razmišljanja i djelovanja. Mnogi ljudi vjeruju da su okolnosti ili sreća odlučujući faktori u životu. No, Turner tvrdi da su najveći uspjesi rezultat namjernih i promišljenih izbora. Ako pogledaš ljude koji su postigli velike stvari, primijetit ćeš da ih ne karakterizira samo talenat ili inteligencija, već spremnost da donose odluke i preuzmu odgovornost za njih. Kako ovo primijeniti? Kako razmišljaju uspješni ljudi? Fokusiraju se na rješenja, a ne na probleme. Umjesto da se žale, traže prilike za napredak. Ne dopuštaju da ih strah blokira, djeluju unatoč nesigurnosti. Primjer, 2 ljudi suočava se s istim izazovom, otkazom na poslu. Prva osoba kaže, ovo je katastrofa, nikada neću pronaći novi posao. Druga osoba kaže, ovo je prilika da pronađem nešto bolje. Pogodite tko će na kraju uspjeti. Praktični korak. Svaki put kad se suočite s problemom, pitajte se, što mogu učiniti da ovu situaciju okrenem u svoju korist. Ako stalno krivite druge, šefa, obitelj, državu, ekonomiju, nikada nećete postići uspjeh. Uspješni ljudi preuzimaju punu odgovornost za svoje postupke i rezultate. Mentalni sklop igra ključnu ulogu u tome hoćeš li uspjeti ili ne. Ljudi koji vjeruju u vlastitu sposobnost prilagodbe i rasta, lakše se nose s izazovima i brže napreduju. Pogledaj samo najuspješnije ljude. Svaki od njih suočio se s neuspjehom, ali nije dopustio da ga to zaustavi. Umjesto da odustanu, iz svakog poraza izvukli su lekciju i krenuli dalje još jači. Kako ovo primijeniti? Loš način razmišljanja. Ne mogu uspjeti jer živim u malom gradu. Pobjednički način razmišljanja. Ako ljudi mogu uspjeti u velikim gradovima, mogu i ja. Samo trebam pronaći svoj put. Praktični korak. Svako jutro postavite sebi pitanje. Koji je moj sljedeći korak prema uspjehu? Želite li biti bogati, sretni i uspješni? To su preširoki ciljevi. Jedna od najvećih zamki u koju upadaju mnogi ljudi je odgađanje početka. Čekaju savršen trenutak, pravu priliku ili više samopouzdanja, ali taj trenutak nikada ne dolazi.
Uspješni ljudi ne čekaju da se osjećaju spremno, oni djeluju odmah, kreću naprijed i usput uče. Svaka akcija donosi nova iskustva i znanja, dok odgađanje samo povećava strah i nesigurnost. Kako ovo primijeniti? Uspješni ljudi postavljaju specifične ciljeve. Loš cilj, želim više novca. Dobar cilj, želim uštedjeti 5000 eura do kraja godine, tako što ću svaki mjesec odvajati 10% prihoda. Praktični korak. Napišite na papir 3 cilja koja želite postići u sljedećih 6 mjeseci i definirajte konkretne korake kako ćete doći do njih. Svaki dan trošimo previše vremena na stvari koje nas ne vode naprijed. Uspješni ljudi znaju razlikovati bitno od nebitnog. Bill Gates i Warren Buffett ističu da je fokus najvažniji faktor uspjeha. Ono na što se fokusiraš u svom umu postaje dio tvoje stvarnosti. Turner ističe da mentalna slika uspjeha može pomoći u motivaciji, samopouzdanju i donošenju boljih odluka. Najuspješniji sportaši, a poduzetnici i umjetnici koriste vizualizaciju kako bi unaprijed vidjeli sebe kako postižu ciljeve. Na taj način njihov um postaje usklađen s onim što žele ostvariti. Kako ovo primijeniti? Ako pokušavate raditi 10 stvari istovremeno, izgubit ćete energiju i nećete postići ništa značajno. Praktični korak. Svaki dan napišite 3 najvažnija zadatka i usredotočite se samo na njih. Motivacija dolazi i odlazi, ali navike ostaju. Veliki rezultati ne dolaze odjednom. Oni su rezultat malih, ali ponavljanih akcija svaki dan. Velike promjene ne događaju se preko noći. Umjesto da tražiš brze rezultate, fokusiraj se na male, ali dosljedne korake. Navike su ono što te može izgraditi ili uništiti. Ako svaki dan ulažeš u sebe, rezultat će s vremenom biti ogroman. Kako ovo primijeniti? Ako želite smršavjeti, bolje je hodati 30 minuta svaki dan nego se iscrpljivati u teretani jednom mjesečno. Ako želite postati stručnjak u nečemu, bolje je učiti 20 minuta dnevno nego raditi nagle promjene. Praktični korak. Počnite s malim ali redovitim koracima. Svaki dan poduzmite barem jedan korak prema svom cilju. Ti si prosjek 5 ljudi s kojima provodiš najviše vremena. Ako ste okruženi ljudima koji su negativni i ne podržavaju vas, teško ćete napredovati. Turner savjetuje da se okružite osobama koje vas inspiriraju i motiviraju. Ako želite pokrenuti biznis, provodite više vremena s poduzetnicima, slušajte podcaste i čitajte knjige o poduzetništvu. Praktični korak. Napravite popis 5 ljudi s kojima provodite najviše vremena i zapitajte se, dovode li me oni bliže mojim ciljevima ili me koče? Uspjeh nije rezerviran samo za posebne ljude. On je dostupan svima koji su spremni preuzeti odgovornost, raditi na sebi i donositi ispravne odluke. Ako vam se sviđa ovaj video, lajkajte ga, podijelite s prijateljima i pretplatite se na kanal. Vaša podrška pomaže nam da nastavimo s objavljivanjem kvalitetnog sadržaja.